Poštovani roditelji, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, dragi moji sugrađani, dobro vam večer i dobro nam došli na večerašnji godišnji koncert koji Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta iz Tesleća svakodne na kraju organizuje u čast 48. dešavanja, jer to je naš osnovni plan da uradimo u prosjeku jedno dešavanje u toku godine. Večerašnji koncert je znači 48. dešavanje i organizovali smo ga baš večeras zato što od ponedjeljka krećemo u nove aktivnosti u okviru manifestacije Pozdrav praznicima. Večeras završavamo i manifestaciju Jesenji dani kulture koji smo započeli 3. septembra i od tada smo imali ukupno 14 dešavanja. Ove godine radili smo mnogo. Mnogo smo i uradili. I ponosni smo na to. Ponosni smo prije svega na mladost tesličku koju smo okupili oko našeg društva, oko Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva, koji za par dana treba da bude proglašeno kao društvo od posebnog interesa na državnom nivou. Ponosni smo i što smo stasali toliko da možemo da osnujemo i svoje pododbore i prvi pododbor osnovali smo u Luk Bariću, a drugi u Đuliću je u osnivanju. Ponosni smo i zato što smo uspjeli da za nepuna 2 mjeseca od kada sa našom folklornom sekcijom radi mlada profesorica Branka Malivojević uigramo 2 koreografije i tako ostvarimo program rada folklorne sekcije. Za večeras smo pripremili mnogo pjesme i mnogo igre. Pjevat će vam i naši najstariji i najmlađi članovi. Pripremili smo 9 koreografija koje će igrati i naši najmlađi članovi, oni od 5 godina i oni najstariji u folklornoj sekciji od 18 godina. Mnogi naši članovi su i u publici da pozdrave svoje starije kolege, a nažalost imamo 10 naših članova koji su bolesni, večeras nisu sa nama i mi im želimo da što prije ozdrave. Mi smo u toku godine mnogo putovali. Pokazali smo Teslić u najboljem liku. Imali smo mnogo gostiju i svi su oni iz Teslića otišli zadovoljni sa željom da ponovo dođu. Moram reći i to da nam nije uvijek bilo lako, bilo je teškoća, bilo je problema, ali zahvaljujući našim roditeljima koji su naša vjerna publika, zahvaljujući dobrim ljudima koji nam pomažu, mi smo te probleme riješili i evo, uspjeli smo da uradimo ovo što ćete vidjeti večeras. I kako bilo da bilo, mi se nadamo da će večeras biti mnogo još dobrih ljudi koji će nam pomagati, ali mi smo vedri, veseli, raspjevani, razigrani i idemo dalje. A sada ću zamoliti našu mladu voditeljicu, buduću doktoricu, Ranku Malivojević da vas povede kroz večerašnji program. Hvala vam i prijatno vam večer. Dobro vam večer, dragi posjetioci, i dobro nam došli na naš godišnji koncert. Ja sam Ranka Malivojević i provešću vas kroz večerašnji koncert. Vidjeli ste na početku igre iz Srbije u koreografiji Milana Maslića koji su odigrali članovi pripremnog ansambla naše folklorne sekcije, a potom i pozdravnu riječ predsjednice Tesličke prosvjete Gordane Anđelić. A sada, kao što je postalo uobičajeno, prvo ćemo vidjeti što su u periodu između 2 koncerta naučili naši najmlađi. Mlađi članovi podmlatka naše folklorne sekcije izvešće igre iz okoline Teslića u koreografiji Milana Maslića, a koje je uvježbala Tanja Pajkanović. Zatim ćemo prvo vidjeti kako igraju, a potom i čuti kako izvorne pjesme pjevaju članovi prosvjetnog podmlatka. Stalna pratnja na šargiji, ali i učitelj pjevanja izvornih pjesama je Drago Savić.
I na kraju prvog bloka vidjet ćete najstarije članove folklorne sekcije, to jest prvi ansambl Igre iz Leskovca u koreografiji Milana Maslića. Thank you.
brata učio, kratko jasno rekao sam svima, izvora mi pjesma duši štima. Kratko jasno rekao sam svima, izvora mi pjesma duši štima. A ja kažem, duša mi je tamo u gradu, je moje pjevo samo. A ja kažem, duša mi je tamo u gradu, je moje pjevo samo. Ništa mene promijenit ne može, dobra kola i velika lova. Ja ostajem ono što sam bio, uvijek bit ću baraba je lova. Ja ostajem ono što sam bio, uvijek bit ću baraba je lova. Moja guzoleta, od srca se odmah.
U narednim minutama pogledat ćemo kako igraju djevojke iz pripremnog ansambla i to djevojačke igre iz Tesačkog kraja. Zatim ćemo čuti kako izvorne pjesme pjevaju odrasli članovi sekcije za očuvanje narodne tradicije. To su Stevo Šuvira i njegova grupa pjevača, svi članovi pod odbora prosvjete iz Luk Barića. Na kraju i ovog bloka nastupit će članovi prvog ansambla naše folklorne sekcije i u koreografiji Milana Maslića izvesti nam igre iz Pirota. Thank you.
Iako su naše dame iz raspevane ženske pjevačke grupe u zadnje vrijeme mnogo nastupale, red je da i njih poslušamo. Prvo ćemo čuti muzički sastav na čelu sa Dejanom Dušanićem, a potom će nam ženska pjevačka grupa otpjevati splet narodnih pjesama. Zatim će nastupiti naš pripremni ansambl i izvesti bunjevačke igre koje je uvježbala naša mlada profesorica Branka Molivojević, koja sa folklornom sekcijom radi nepuna dva mjeseca. I dok se naši momci iz folklorne sekcije pripreme za narednu tačku, pogledajmo naše male folkloraše iz starije grupe Podmatka. Oni će nam odigrati igre iz Srbije. A pošto naši momci još nisu spremni za završnu tačku, poslušat ćemo još jednom naše raspjevane dame, a zatim jednim aplauzom pozdravite naš prvi ansambl koji će da nam odigra igre iz Grmeča, a u koreografiji Branke Malivojević, koja nam je dokazala, ako se vrijedno i stručno radi i ima u sebe vrijedne i razigrane mlade ljude, da se i za kratko vrijeme može mnogo uraditi. Pa pogledajmo i naredni blok našeg večerašnjeg koncerta. Thank you.
priveli smo kraju naš večerašnji koncert. Nadamo se da vam je bilo prijatno. A zato su se pobrinuli naši vrijedni članovi sa kojim su tačke uvježbali gospodin Milan Maslić, koreograf iz Doboja. Malivojević, profesorica iz Teslića. Pozdravimo i aplauzu. Dijana Andrešević, nastavnica iz Teslića. Dejan Dušanić, nastavnik iz Pribinića. Tanja Pajkanović, učenica Srednje mješovite škole Nikola Tesla iz Teslića. Drago Savić, naša prva šargija. Miodrag Gačić, zadužen za ozvučenje i tehniku. I naravno, sve to povezalo u jednu cjelinu, Gordana Đelić, profesorica iz Teslića. Hvala vam što ste i večeras bili sa nama i ako ste uživali, dođite i na druga naša dešavanja. A evo već večeras pozivamo vas na promociju knjige gospodina Rajka Vasića u ponedeljak 30. novembra na ovom istom mjestu u 19 časova. Laka vam i prijatna noć.